Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Danas ću vam dati jednu interesantnu emisiju vezano je uz melatonin i o 9 tajnih i nevjerojatnih zdravstvenih blagodati kada se u vašem organizmu na pravilan način manifestira melatonin ili ga uzimate putem namirnica i rekao sam ponekad možete čak uzimati i dodatke prehrani. Jer mi kada govorimo o melatoninu, vama je svima on poznat kao onaj hormon spavanja koji se specijalno manifestira kada mi spavamo dubokan i kvalitetan san. Melatonin izlučuje jedan dio našeg mozga koji se naziva epifiza, to je negdje u središtu našega mozga, jedna mala sitna žljezdica i mi kada smo u potpunosti zdravi i kada kvalitetno spavamo 7 sati po noći dubokog sna, onda mi značajno ispuštamo, odnosno se sintetizira ovaj izuzetno ključan hormon za naše zdravlje. Ima nevjerojatne zdravstvene blagodati za naš organizam i rekao sam puno puta na mome kanalu, zato nam je ključno da mi po noći spavamo 7 sati kvalitetnog dubokog sna, jer upravo onda će između ostalog ovaj melatonin odraditi one najbitnije funkcije što on nama radi. A sad ću vam reći 9 situacija što nećete vjerovati da pomaže sami melatonin. Na prvom mjestu ću vam reći da istraživanja pokazuju da ima nevjerojatne zdravstvene učinke u liječenju tinitusa. Mi kada govorimo, to je jedan od najvećih iznenađenja, upravo problemi sa ušima koji se nazivaju tinnitus, melatonin je utvrđeno da je 150 puta učinkovitiji u smanjenju simptoma od nekakvih drugih lijekova koji su bitni za ova stanja. Dakle, nećete vjerovati, ljudi koji imaju problema sa ušima koji se nazivaju tinnitus mogu se liječiti sa melatoninom. Na drugom mjestu, dakle, nevjerojatne zdravstvene blagodati će imati melatonin u prevenciji, čak i liječenju nečega što se naziva dijabetes, što je jedna izuzetno učestala bolest i nikad više u povijesti mi nemamo ovakvih vrsta problema. Dakle, kontrola liječenja dijabetesa na trećem mjestu ima značajne mogućnosti prevencije nastanka srčanih oboljenja. Dakle, smanjivanje visokog krvnog tlaka, čak sprečavanje krvnih ugrušaka i sprečavanje nastanka srčanog i moždanog udara, što je nevjerojatna situacija. Dakle, melatonin vam značajno poboljšava funkciju srca i krvnih žila i poboljšava značajno apsolutno prevenciju samoga dijabetesa. Međutim, melatonin pomaže održavanju zdravlja očiju i vida. On je ključna komponenta za razvoj očiju i nedostatak melatonina u ranom razvoju može uzrokovati probleme sa vidom. Melatonin također pokazuje da štiti očne stanice od oštećenja, glaukoma, smanjenja tlaka u samom očima, što je apsolutno nevjerojatna situacija. Dakle, pomoć zdravim vašim očima ide sa kvalitetnom manifestacijom melatonina u vašem organizmu. I još jedna stvar što veliki broj vas ne zna. Melatonin vam značajno blagotvorno djeluje na vidljivo zapravo smanjivanje onih znakova starenja. Jer mi kada loše spavamo, između ostalog, ljudi puno starije izgledaju nego što zapravo jesu. Upravo kvalitetan melatonin u vašemu tijelu djeluje protiv starenja, što je super situacija. Isto tako, melatonin štiti želudac, čak studije pokazuju da liječi probleme kao što su gerb, žgaravica i čirevi, što je super situacija. Pomaže apsolutno u prevenciji i nastanku raka i još 2 situacije koje su nevjerojatno iskazane u istraživanjima. Dakle, vi kada imate kvalitetnu dozu melatonina u vašem organizmu, vi povećavate plodnost. To se situacija vezana specijalno za osobe koji žele dobiti recimo dijete, a ne mogu iz raznih perspektiva. Puno puta se događa da enormne količine stresa, loše nespavanje može značajno uzrokovati potenciranje nastanka neplodnosti. Upravo melatonin iz raznih perspektiva pomaže i muškim i ženskim osobama u plodnosti i nevjerojatna situacija da čak istraživanja pokazuju da melatonin, a što znači kvalitetno spavanje, pomaže održavanju zdravog vaše kose i vašega vlastišta, a upravo se suprotno događa kada mi nemamo melatonina u našem organizmu. Ali ja vjerujem, u ovoj situaciji veliki broj vas nikada nisu čuli. Molim vas, melatonin nam je jedan od onih jako bitnih hormona za očuvanje našeg zdravlja. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate, ovdje dole ispod video zapisa,
potpuno besplatno da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi i postati ćete, što je jako bitno, dio jedne velike zajednice, rastuće velike zajednice mojih dragih pratitelja i gledatelja iz cijeloga svijeta, a ja kao i uvijek ću svaki dan se potruditi dati vama nove zdravstvene informacije. Hvala što me pratite do druge teme, lijep i ugodan pozdrav! Moji dragi gledatelji, želio bih vas upoznati sa mojim Aura programima liječenja ovdje u mojoj ordinaciji. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta. Moja vam je uska specijalnost fizikalna radna terapija i rehabilitacija i prvih 9 godina moga radnoga vijeka sam radio u zdravstvenim ustanovama u Hrvatskoj i u inozemstvu. Međutim, 2009. godine na moju veliku želju otvorio sam svoju ordinaciju koja se danas naziva Aura centar za liječenje i rehabilitaciju iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći zadnjih 13 godina u svojoj ordinaciji sa desecima tisuća ljudi iz cijeloga svijeta, razvio sam specijalne programe liječenja koji omogućuju vama trajno, sigurno i bez ikakvih nuspojava apsolutno liječenje vaših bolesti. Ono što vam ja radim danas u mojoj ordinaciji koristimo u liječenju najmodernije oblike fizikalne terapije i rehabilitacije što postoje. Ovdje iza mene možete vidjeti moju ordinaciju i nešto od mojih aparata koje ja koristim u radu sa mojim pacijentima. Ono što mene izdvaja od velike većine drugih zdravstvenih djelatnika je moja sposobnost da svima vama omogućim najbolje prirodne oblike liječenja. Dakle, vi kada dođete kod mene u ordinaciju, osim najmodernijih oblika fizikalne terapije i rehabilitacije, ja ću kompletno promijeniti vaš način života. Promijenit ću vašu prehranu, za vaše bolesti ću preporučiti najbolje dodatke prehrani koji će ciljano, jako brzo i trajno izliječiti vaše bolesti i oboljenja. Omogućit ću vam najbolje preporuke prirodnog tipa i svi vi koji gledate moj Aura centar YouTube kanal, znate jedan mali dio onog moga znanja koji ja prenosim svojim pacijentima ovdje u ordinaciji. Pripremit ću vam najbolje oblike vježbanja i puno toga, jer svi vi želite vaše bolesti liječiti bez ikakvih nuspojava i ja sam praktično danas u stanju u mojoj ordinaciji izliječiti 90% najtežih kroničnih oboljenja što postoje ovoga tipa i što se naravno radi u mojoj uskoj specijalnosti, u mojoj praksi. I svi vi koji želite doći u moju ordinaciju i želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura centar na ove brojeve telefona u Hrvatskoj ili me kontaktirajte na ove brojeve telefona iz inozemstva. Ja ću vas, drage volje, primiti kod mene u ordinaciju. Imamo izuzetno krasan smještaj za sve vas iz cijeloga svijeta. I svi vi naravno koji želite, dođite u moju ordinaciju. Sposoban sam na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenja i na kraju pružiti vam pristojan, zdrav život koji svi vi na kraju zaslužujete.